I evo nas u zadnjem danu radnog tjedna. Dobrodošli u dnevni pregled. Danas vam između ostaloga donosimo. Kriptozajednica čeka sutrašnji govor Donalda Trumpa. Hoće li najaviti plan za stvaranje američkih strateških rezervi Bitcoina? PCI indeks pokazao hlađenje inflacije. Sve vjerojatnije snižavanje kamatnih stopa u SAD-u u 9. mjesecu. A to je još jedna odlična vijest za kripto. Iz Voneka su ranije ovog tjedna objavili projekcije koje kažu da bi vodeća kriptovaluta mogla dosegnuti cijenu od nevjerojatnih 2,9 milijuna dolara do 2050. godine. Koji su njihovi razlozi? Interes za ETF-ove tek dobija na snazi. TradFi interesenata iz dana u dan sve je više. Sada je i Jersey City otkrio planove za ulaganje dijela gradskih mirovinskih fondova u Bitcoin ETF-ove. Ostanite s nama u dnevnom pregledu, samo ovdje, samo na kriptovers.hr. Kriptotržište se u četvrtak obranilo od daljnjih gubitaka i pada cijena, a zadnji radni dan tjedna Bitcoin i većina vodećih valuta bilježe značajne pluseve. BTC je tako u petak porastao oko 5% povrativši 67K. U trenu snimanja videa cijena mu se kreće oko 67.500 dolara. I to bi mogao biti tek početak rasta, iz nekoliko razloga. Prvi je taj što se distribucija Bitcoina vjerovnicima bankrotirane mjenjačnice Mt. Gox približava polovici ukupnog povrata, očito bez značajnijih utjecaja na cijenu. Istina, BTC se bio srušio na oko 53.500 petog ovog mjeseca, no to je očigledno bio dip, odlično iskorišten od strane kitova i ETF-ova. Dakle, mogući negativni efekt Mt. Goxa bi uskoro mogao biti prošlost. A neki od vjerovnika i sami priznaju da ih je 10-godišnji prisilni hodl učinio milijunašima i nemaju namjeru prodavati značajnije količine svojih vraćenih bitcoina sada tijekom bull ciklusa. Potom su danas izašli podaci o indeksu izdataka za osobnu potrošnju u SAD-u ili PCE-u, poznatom kao preferirane metrice inflacije Feda, a koji su pokazali daljnje hlađenje inflacije i pojačali nade da bi federalne rezerve mogle krenuti s rezanjem kamatnih stopa. PCE ispis je pokazao da je inflacija u 6. mjesecu iznosila 2,5%, što je pas 2,6% u prethodnom mjesecu i u skladu s procjenama Wall Streeta. Također, ovih 2,5% predstavlja novu najnižu razinu od 3. mjeseca, sada već davne 2021. Dalje pozitivne vijesti kažu da je Matrixport primijetio da su priljevi fiat to crypto porasli, što je naznačeno nedavnim povećanjem tržišne kapitalizacije sektora stablecoina. Povijesno gledano, takva su povećanja bila bikovska, signalizirajući preusmjeravanje sredstava s tradicionalnih financijskih tržišta u kripto sektor, kažu analitičari te kuće. No najvažniji katalizator za mogući daljnji rast tržišta je događaj koji izaziva ogromnu pozornost ne samo kriptoindustrije, nego i policy makera, a čija će kruna biti u subotu. Riječ je naravno o Bitcoin 2024. konferenciji u Nashvilleu, na kojoj sutra oko 9 sati navečer po našem vremenu govori republikanski kandidat za predsjednika SAD-a Donald Trump. Trumpov govor, koji bi trebao potrajati pola sata, učinit će ga prvim kandidatom za predsjednika SAD-a koji će prisustvovati takvom industrijskom događaju. Iako detalji njegovog govora ostaju nepoznati, organizatori tvrde da će biti povijesni. A kuloarima se, kao što sam to rekao u prošlom dnevnom pregledu, priča da bi Trump mogao objaviti plan za uspostavu američkih rezervi Bitcoina. Neki, poput Markusa Tilena, voditelja 10X Researcha, idu tako daleko da prognoziraju da postoji šansa da bi republikanski kandidat mogao čak najaviti usklađivanje rezervi zlata i Bitcoina, dakle, njihovo uravnoteženje. U tom kontekstu treba reći kako SAD trenutno posjeduje 8.134 tona zlata, vrijednog oko 615 milijardi dolara. Na temelju tržišne cijene Bitcoina od 67.000 dolara, vlada bi trebala skupiti oko 9,17 milijuna BTC-a kako bi uskladila njegove s rezervama zlata. Ova vrijednost predstavlja oko 45% ukupne ponude BTC-a, i teško, zapravo jako teško je očekivati takav potez. Naravno, mogao bi SAD prodati polovicu zlata i kupiti za to Bitcoin,
pa tako postići ravnotežu, ali i o tome je najvjerojatnije iluzorno pričati. No ono što jest realno je najava stvaranja rezervi, što bi neovisno o početnoj količini bio za kripto simbolički izuzetno jak potez, a za cijenu ogroman katalizator. Primjerice, SAD bi mogao početi s prebacivanjem zapljenjenog 15 milijardi dolara vrijednog Bitcoina u Fed, odnosno u strateške rezerve. Dakle, vrlo brzo ćemo vidjeti što to Trump kuha, a Tillen predviđa da bi u slučaju ostvarivanja ovakvih najava, govorim samo o po kripto pozitivnom govoru Donalda Trumpa, tržište moglo snažno skočiti bez potrebe da se čeka do 11. mjeseca i Trumpovog eventualnog izbora za predsjednika SAD-a. A prije nego što nastavimo s vijestima, predstavljamo vam Meme Games, novi projekt koji se trenutno nalazi u pre-sale fazi i koji je sponsor današnjeg dnevnog pregleda. Ovo naravno nije financijski savjet niti nagovor na kupnju, jer kao što znate, kripto je visoko rizičan, a pogotovo meme coini. Dakle, Meme Games je s pretprodajom svog tokena počeo prije nekoliko dana, već je prikupljeno više od 250.000 dolara. Momentum je odlično odabran s obzirom na današnje otvaranje olimpijskih igara u Parizu, jer Meme Games je kripto projekt upravo na temu olimpijade. Dakle, unutar Meme Games svijeta natječu se poznati meme likovi Pepe, Doge, Brett, Turbo i Viv. Korisnici mogu odabrati svog favorita, pri čemu svaki lik ima jednaku šansu za pobjedu u bilo kojoj disciplini, što osigurava pošteno i nasumično natjecanje. Naprimjer, ako netko odabere Doge za ulazak u utrku na 169 metara, ima 20% šanse za pobjedu. Pritom, nema ograničenja u odabiru likova. Svaka nova kupnja Meme Games tokena u preprodaji omogućuje korisnicima da ponovno odaberu bilo koje meme, čime se povećavaju njihove šanse za pobjedu. Pobjednik dobiva 25% bonusa na svoju investiciju, povećavajući tako zalihu tokena. Ova mješavina narativa olimpijskih igara i meme manije donijela je projektu titulu sljedećeg tokena s 50x potencijalom od strane 99 Bitcoins na YouTube-u. Naravno, token se može stejkati s trenutnim APY-om od 913%, što je ekvivalentno 2,5% dnevno. Prinos će se smanjivati s povećanjem tokena u stakingu, no ranim ulagačima u ovom trenu donosi znatno povećanje posjeda putem tog pasivnog prihoda. Interes je očigledno velik jer je unatoč ranoj fazi Meme Games zabilježio velik odaziv na društvenim mrežama. Na Telegramu broji 1410 pretplatnika, dok je na Twitteru ili TX-u zajednica već prešla 17.000 pratitelja. Bitno je reći da je pametni ugovor projekta prošao reviziju od strane Solid Proofa bez da su nađeni bilo kakvi problemi u njegovom kodu. Da biste se pridružili pretprodaji, kliknite na siguran link u opisu ovog videa, povežite svoj novčanik i kupite token koristeći Ether, USDT ili BNB. A nije Trump jedini od kojeg se očekuju velike najave. Senatorica Cynthia Loomis nagovijestila je značajnu objavu u vezi s Bitcoinom. Sjajno je biti u Nashvilleu, puno je toga za raspravu, napisala je Loomis na X-u uz objavu The Digital Chambera, na čijoj je zabavi povodom 10. obljetnice te komore prvotno objavu i najavila. A prema američkim medijima, prokripto senatorica planira najaviti, a možda i predstaviti, nacrte revolucionarnog zakona koji bi mogao pozicionirati Bitcoin upravo kao stratešku pričuvnu imovinu SAD-a. Ovaj bi potez, ako se realizira, mogao revolucionizirati način na koje se digitalne valute percipiraju i integriraju u glavni financijski sustav. Zakon bi uspostavio put za američke federalne rezerve da drže Bitcoin kao stratešku pričuvnu imovinu poput zlata. Loomis se prije svoga govora navodno nada dobiti Trumpovu potporu i naravno očekuje njegovu najavu da će se ići u taj potez koji potpuno mijenja globalne ekonomske strategije, ojačavajući status Bitcoina kao digitalnog zlata. I naravno, sve ovo budi optimizam na tržištu, a samim time predviđanja novog cjenovnog rekorda BTC-a sve su glasnija. Dapače, neki smatraju da bi 73.800 dolara, koliko sadašnji all-time high iznosi, moglo biti oboreno ovaj vikend ili sljedeći tjedan, ovisno o snazi i porukama Trumpovog govora. Inače, prošlo je više od 130 dana bočne i padajuće cjenovne akcije
otkako je Bitcoin sredinom trećeg mjeseca ove godine dosegao spomenuti novi maksimum. Do sada je proboj te razine pokušan 4 puta, no bez uspjeha. Svi su pokušaji odbijeni. Ovaj sadašnji je, još uvjetno rečeno, u izradi, no on bi mogao označiti proboj, barem ako je vodilja razmišljanja, raspoloženje među analitičarima. A ti cjenovni nivoi, koliko god visoki izgledali, zapravo su smiješni u odnosu na neke dugoročne prognoze. Iz jednog od najvećih svjetskih upravitelja imovinom, koji usto vodi i jedan od Bitcoin ETF-ova, VanEck-a, iznijeli su ranije ovog tjedna projekcije koje kažu da bi vodeća kriptovaluta mogla dosegnuti cijenu od nevjerojatnih 2,9 milijuna dolara do 2050. godine, što će uglavnom biti potaknuto njezinim usvajanjem kao globalnog sredstva razmjene i rezervne imovine. Ova je projekcija ukorijenjena u očekivanoj eroziji povjerenja u sadašnju pričuvnu imovinu. To bi rezultiralo time da središnje banke drže 2,5% svoje imovine u Bitcoinu, čime bi njegova ukupna tržišna kapitalizacija dosegla zapanjujućih 61 bilijun dolara. Također, moguće je zamisliti da bi se do 2050. Bitcoin mogao koristiti za podmirenje 10% svjetske međunarodne trgovine, napisali su iz VanEckovog tima za istraživanje digitalne imovine u bilješci ulagačima. A iako ne licitiraju cijenom, i iz jednog drugog svjetskog upravitelja imovinom, onog najvećeg, BlackRocka, koji također drži najuspješniji BTC ETF, izuzetno su optimistični u pogledu budućnosti Bitcoina. Robert Mičnik, BlackRockov voditelj digitalne imovine, na spomenutoj je konferenciji u Nashvilleu istaknuo kako ETF-ovi tek trebaju dobiti na momentumu, te kako potražnja savjetnika za bogatstvo i institucionalnih ulagača još uvijek dobija na zamahu. To su puno duža putovanja. Nijedna od velikih platformi za bogatstvo, poput Morgan Stanleya, UBS-a i Merrill Lynch-a, još nije počela nuditi Bitcoin ETF-ove na traženoj osnovi, što znači da ETF-ove trenutno nudi samo na zahtjev klijenata. Obično je potrebno nekoliko godina da novi ETF dobije taj traženi status, kaže Mičnik. Dodaje kako, unatoč tome, neke od najvećih platformi ipak ubrzavaju svoje napore da to učine, te kako bi se situacija mogla početi mijenjati već ove godine. U BlackRocku su, kaže, počeli primjećivati promjenu u kojoj ljudi sada gledaju na Bitcoin kao na potencijalni bijeg u sigurnost. Smatra kako je opis BTC-a kao rizične imovine temeljno netočan i beskoristan ako se vodeća kriptovaluta gleda u duljem horizontu. Objašnjava kako BTC sam po sebi kratkoročno jest rizična imovina, ali ti se rizici tiču neizvjesnosti oko budućeg usvajanja, regulacije te razvoja još uvijek ranog ekosustava i vrlo su različiti od bankovnih kriza i geopolitičkih poremećaja ili inflacije, deficita, duga, pada vrijednosti valute, dakle svih onih vrsta strahova i faktora rizika koji postoje u svijetu TradFi-a, zaključuje Mičnik. Inače, start BTC ETF-ova pokazao se najuspješnijim pokretanjem takvih proizvoda ikada, uspješnijim od onih naslonjenih na bilo koju drugu imovinu. A čak 20 do 25% prihoda BlackRocka ove godine dolazi od iShares Bitcoin Trusta, dakle njegovog BTC ETF-a, što ga postavlja kao drugu najuspješniju ponudu tog upravitelja imovine nakon S&P 500 ETF-a. BTC ETF-ovi generalno su se dakle pokazali iznimno uspješnima i Bitcoinu dali jedan novi izvor kapitala, koji, kao što i Mičnik, ali i mnogi drugi uz njega kažu, tek treba doći u svojoj punoj snazi. A to se polako, ali sigurno i događa. Institucije se raspituju, rade se dubinske analize, uči se o Bitcoinu, promatraju se iskustva onih koji su u ETF-ove ušli. A svaki tjedan netko novi iznenadi svijesti da je već izložen kriptu ili to tek namjerava biti. Zadnje je to učinio Steven Fulop, gradonačelnik Jersey City-a, koji je otkrio planove za ulaganje dijela gradskih mirovinskih fondova u Bitcoin ETF-ove, a nakon promatranja njihove izvedbe u posljednjih 6 mjeseci. Iako nije vjerojatno da će to biti gigantski iznos, ova je odluka još jedna simbolična pobjeda za kriptovalute na putu prema širem prihvaćanju. Kako je Fulop napisao na X-u, pitanje je o tome hoće li kripto i Bitcoin ostati tu, uglavnom je završeno i kripto, odnosno Bitcoin, je pobjedio.
Gradonačelnik Jersey City-a dodatno je istaknuo potencijal blockchain tehnologije, opisujući je kao među najvažnijim novim tehnološkim inovacijama od interneta. Treba reći kako ova Fulopova odluka dolazi nakon slične mirovinskog fonda Wisconsina ranije ove godine, koji je dodijelio 2% svoje imovine ili oko 160 milijuna dolara spot Bitcoin ETF-ovima. I nisu oni jedini zainteresirani mirovinci. Uključivanje kriptovaluta u javna sredstva signalizira širi trend institucionalnog prihvaćanja. Neki mali mirovinski fondovi poput Houston Firefighters Relief and Retirement Fund, koji ima oko 5 milijardi dolara imovine pod upravljanjem, ulažu u kriptovalute već nekoliko godina. Penzije okruga Fairfax u Virginiji također su uložene u kripto putem Vanekovog New Finance Income Funda. Van SAD-a treba pak spomenuti najveći mirovinski fond na svijetu, Japanski državni mirovinski investicijski fond od 1,4 bilijuna dolara, iz kojeg su ranije objavili zahtjev za informacijama o ulaganjima u bitcoine. Sve u svemu, Bitcoin kotač više je nemoguće zaustaviti. I tako smo s mirovincima stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav i ugodan vikend!